U tebe se, Gospodine, uzdam. Rex meus, et Deus, Rex meus. Hvaljen Isuse Marija, poštovani slušatelji, pozdravljamo vas u posebnom programu Radio Marije U tebe se, Gospodine, uzdam, uz Stepinčevo 2024. Ovu emisiju posvetit ćemo Barbari Stepinac, majci blaženog kardinala Alojzija Stepinca. O ovoj jakoj ženi, primjeru krepostnog majčinstva, ženi molitve, žrtve, uzora u nasljedovanju majke Marije slijedeći svoga sina na križnome putu, a znajući od početka da je izabran i pozvan na mučeništvo za katoličku crkvu i domovinu. Za sve ljude, bez obzira na predznak, razgovarat ćemo s monsignorom Josipom Brzljakom, varaždinskim biskupom u miru, pranečekom kardinala Alojzija Stepinca. Oče biskupe, srdečno vas pozdravljamo, hvaljen Isuse Marija, dobrodošli u ETR Radio Marije. Hvala lijepa, ja vas srdečno pozdravljam i sve slušatelje Radio Marije. Oče biskupe, rekoh pranečak kardinala Alojzija Stepinca, no on je bio, i spomenimo i podsjetimo slušatelje, vaš krizmani kum, zar ne? Da, on je bio i moj krizmani kum, a on je evo i, ja sam u bliskom rodu s njime, moja baka Josipa je njegova sestra. Mm-hmm. I to kad je trebalo biti kumonje, ja znam da sam sa bakom išao njemu u Krašiću, smo bili, ga moliti da mi bude kum, jasno on se nasmijao, bilo mu je drago. I sjećam se toga susreta, iako puno toga prije se zapravo i ne sjećam baš puno, ali to je taj trenutak kada sam u prvom razredu išao na krizmu, nakon prvog razreda i kada mi je on bio kum, toga se dobro sjećam. Zanimljivo, zapravo možemo odmah spomenuti, evo uvodno, upravo ideja kardinala Stepinca bila je, i to s jednom posebnom porukom koju možete nam sada prenijeti, da odmah djeca idu i na krizmu, to su bila teška vremena, pa je on vidio sve mogućnosti, izazove i važnost toga sakramenta. Da, on je rekao, evo, djeca idu sada u školu, to je sada komunistička škola, tu će biti poseban odgoj, bit će im potrebna snaga Duha Svetoga da izdrži. Dakle, on je vjerovao da u sakramentu potvrde se prima Duh Sveti koji čovjeka jača i koji je čovjeku jedno svjetlo. Pa makar mi bili tada i mali, ali jednostavno smo vidjeli onda i kada nas je župnik pripremao na to da je to upravo taj trenutak kada smo svjesni gdje živimo, u kakvoj sredini živimo, kakva nam je škola, iako možemo reći da u Krašiću baš i nije bilo nešto posebno, ali škola imala svoj program koji treba odgajati i sigurno da je tu bilo potrebno da snaga Duha Svetoga i to je onda blaženi Alojzije rekao župniku Ranekoviću, sva djeca koja idu u školu neka idu i na krizmu, jer će im biti potrebna snaga Duha Svetoga. Da, još samo jedan detalj. Spomenuli ste odmah negdje u prvoj rečenici vašeg obraćanja sada slušateljima Radio Marije, kako se sjećate posebno tog osmijeha, bili ste tada dječak, kada ste ga pitali hoće li biti vaš krizmani kum, osmijeh sveca, zanimljivo da se baš toga sjećate, možda još neki dojam, neka riječ koja vam je posebno ostala za cijeli život? Pa čujte, sada je, da je meni netko onda pitao da li je to svetac, ja bih rekao ne. Sveci su sad tamo na oltaru, to su oni drveni kipovi, one slike, to su sveci. Ali danas kada gledam te susrete s njim, onda zaista vidim da je to čovjek sveta života koji je evo imao i osjećaj prema svojoj rodbini, prema nama ministrantima, prema siromašnim ljudima. Jednostavno sada iz ove perspektive mogu zaista reći, to je svet čovjek i nešto posebno, jer to su bili nekako normalni razgovori. On je pitao kako je u školi, kako je kod kuće, kako je kad idete na pašu, šta radite. Dakle, jedni normalni razgovori, nije to bilo nešto posebno sada, pa on je bio svjesno da smo mi još djeca i da treba upravo na takve načine s nama ophoditi da bismo evo, bili nekako privrženi crkvi i vjeri, što je onda bilo jako važno u onom momentu. Dakle, to je bila onda najveća komunistička diktatura nakon Drugog svjetskog rata i tekako je bilo potrebno onda privući mlade na jedan poseban način da idu
i ostanu vjerni crkvi. Upravo tako, a tomu sigurno poučila našega kardinala njegova majka, između ostalih svakako Barbara Stepinac. Oče biskupe, Barbara Stepinac je i naša današnja tema. Vrlo zanimljiva tema, možda javnosti ne toliko poznata kreposna žena i važnost upoznati ovog primjera sveta života. Zato je i cilj organiziranja ovakve emisije na ovu temu. Oče biskupe, bili ste trogodišnji dječak kada je Barbara Stepinac preminula. Bilo je to 1947. Spomenimo, rođeni ste u Vukovaru, no nakon Vukovarske kristalne noći 12. travnja 1945. kada su komunisti odveli i ubili vašega oca, vi se vraćate s vašom majkom u Kraščić gdje ste i završili osnovnu školu. Kao tada malo dijete, naravno, evo, ne možete se sjećati Barbare Stepinac, ali vjerujem da šira obitelj Stepinac i zajedništvo u međusobnom pomaganju koje, kako znamo, krasilo obitelje, ti zajednički susreti i razgovori, čuvaju sjećanje na majku blaženoga Alojzija Stepinca, a vjerojatno ste se u nekim navratima vas dvoje susreli, pa evo kao poticaj, možete li s našim slušateljima podijeliti što ste iz tih svjedočanstava obiteljskog prenošenja čuli o njoj, o Barbari, o njezinoj vjeri, dobroti u svakodnevici, a svakako i njezinoj stamenosti u teškim trenucima zarobljeništva njezinog sina, evo i noseći, kako smo rekli uvodno, negdje križ, gledajući sina kako pati, no i ponos gledajući u sinovljevu, zapravo nepokolebljivost u vjernosti katoličkoj crkvi i svetome ocu. Da, sigurno, da, evo, ja se ne sjećam puno toga, ali evo, prvi susret kada smo bili kod blaženog Alojzija, zapravo kod nadbiskupa na Kaptolu, to je bilo na Veliku Gospu 1946. kada je bila i njegova majka, ja se toga ne sjećam, ali kasnije su mi pričali da sam ja bio. A tada su već bila ta vremena kada je već nadbiskup bio jedanput uhapšen i pušten i sigurno da je prijetilo neprestano to njegovo ponovno hapšenje i suđenje, i ja vjerujem da je majka koja ga je toliko pratila sa svojim molitvama i od djetinjstva i onda kada je bio na ratištu i onda kada je studirao u Rimu, kada se pripremao za svećeništvo, vjerujem da je ona itekako onda s njime zajedno bila blizu. Makar su bili, evo, rastavljeni, recimo dok je bio u Rimu, nekoliko godina ga nije bilo u Krašiću, nije se tada moglo putovati kao danas. I sigurno da je ona s njim proživljavala i one sretne trenutke, bila je sigurno sretna kada se vratio iz Rima, kada imao mladu misu u Krašiću. To je bilo veliko veselje i za rodbinu, za prijatelja, a ja vjerujem za nju još više, jer sada je vidjela plod svojih molitava i postova, a sigurno da još nije bila svjesna što ju sve čeka još i još koliko molitava i koliko žrtve će biti potrebno opravo u pratnji njezinog sina Alojzija. Oče biskupe, upoznajmo Barbaru. Barbara Stepinac, djevojčki Penić, rođena je u Krašiću 1868. godine. Što nam možete reći o njezinoj obitelji, njezinom djetinstvu, koliko je poznato, evo, životu, dakle, prije udaje za Josipa Stepinca, i koliko je taj dio njezine rane mladosti obilježen vjerom? Pa u Krašiću su bilo je nekoliko zadruga, dakle to su nekoliko obitelji koje su živjeli u zadruzi. Jedna od poznatijih zadruga, osim Stepinac, bila je i zadruga Penić. Iz te zadruge Penić bilo je nekoliko svećenika, među njima recimo Matija Penić koji je bio župnik na Mariji Bistrici, pa onda Janko Penić koji je bio također završio studij u Rimu, koji je bio 2 godine mlađi od blaženog Alojzija, koji su gotovo bili u nekom srodstvu, a meni je bio on rektor i na Kaptolu. Dakle, to je jedna zadruga, Penić, u kojoj sigurno se njegovala i pobožnost i vjernost i ljubav u toj velikoj obitelji. I evo, Marija, odnosno Barbara, dakle, se vjenča sa 17 godina. To njezino vjenčanje dolazi nakon što je ocu blaženog Alojzija Josipu, dakle, umrla prva žena, Marija Matko, koja mu rodila 4 djece. I nakon četvrtog djeteta ona umire. Ostaje, dakle, 3, 4, odnosno 3 djece, jer je jedno dijete također umrlo,
I sada takve muž mora naći i novu ženu koja će voditi brigu o djeci i koja će dalje voditi brigu o cijeloj kući, o gospodarstvu koje je bilo vrlo veliko. Josip Stepinac bio je ugledan gospodarstvenik za ono vrijeme, imao je dosta veliko imanje i sada je to sve trebalo voditi, a najviše trebalo je voditi brigu o djeci koja dolaze i evo to je, tu je zapravo sada početak tog života majke Barbare kao mlade djevojke koja dolazi u obitelj sa već troje djece žive i onda dakako kasnije se rađa još osmero djece u toj obitelji. Evo vidite, to je sada znači 8 puta 3, 11 djece, trebalo je zapravo se sada brinuti za njih i živjeti za njih. To je to bez vjere velike sigurno teško je moguće. Ali u ono vrijeme možda to i nije bilo tako teško zamisliti kao danas bi to bilo nekako teško, ali onda su ljudi bili spremni i na žrtvu i živjeti po vjeri. Da, vrlo je znakovito ovo što kažete, tu se već prepoznaje svakako ta njezina spremnost, Barbarina spremnost na žrtvu prihvatiti djecu i dalje otvorenost za život, o čemu ćemo govoriti. No što biste izdvojili kao iznimno vjerničko ovako svjedočki u bračnom životu Josipa i Barbare Stepinac u tom obiteljskom okruženju, može njihovom odnosu prema djeci i otvorenosti životu? Evo ta stvarnost nas nekako posebno zanima kako bismo približili u kakvom obiteljskom gnjezdu se potom i rađao budući svetac Alojzije Stepinac. Da, dobro ste rekli, otvorenost životu. Mislim da je to glavna karakteristika, upravo ta otvorenost životu. Evo tu se rađaju djeca nakon svake 2, 3 ili 4 godine, kako kada. Jednostavno, dakle, otvorenost životu i ta svijest vrijednosti života, vrijednosti svakog djeteta. Možda kad gledamo iz današnje perspektive i kada govorimo evo, u našoj Hrvatskoj o toj gotovo demografskoj, a ja bih rekao katastrofi, onda itekako može to biti tak veliki primjer kako iz jedne vjerničke obitelji se rađa djeca, rađaju se novi životi i rađa se budućnost jednog naroda. I Josip je bio također svjestan svega toga, imao je neke male škole i pratio je tadašnje tiskana izdanja Društva Svetog Jeronima, dakle bio je svjestan i života hrvatskog naroda i njegove budućnosti. Sigurno da je to doprinijelo onda i jednoj takvoj otvorenosti životu, a sigurno da i djeca i onda i sada uvijek iziskuju i jedan napor i treba i zaista odgajati, biti zajedno s njima, a to su evo prihvatili i Josip i Barbara. Oče biskupe, evo, važno je ovo podcrtati što ste rekli, zapravo već to vidimo jednu snažnu poruku i nama za današnje vrijeme s obzirom na demografske loše prognoze. Da, da, svakako. Mislim, uvijek treba gledati ljude u svojem vremenu u kojem su živjeli, ali oni ljudi svetog života imaju poruku za sva vremena. Dakle, oni žive u jedno vremeno, žive na način toga vremena, ali njihova poruka je sve vremenska i zato upravo to život majke Barbare za koju mi je jedan put u Rimu jedan monsignor rekao, pa ona je zapravo svetica, ona je živjela svetim životom. Kasnije njezin sin Lojzek itekako je bio istaknuti i u životu crkve i naroda, ali ona je u svojoj skrovitosti, svojim pobožnostima, svojim postojima zapravo živjela sveti život jedne žene i jedne majke. Da, jedan jednostavni kršćanski život zapravo sa snažnom porukom i spremnošću na žrtvu. Mnogo je tu važnih datuma i trenutaka prijelomnih nekako na tome putu gdje je gospodin pokazivao njegovu brigu i da je uvijek s obitelji Stepinac. Alojzijevo krštenje oče biskupe danje, tu ćemo se zaustaviti, to je naime dan ispunjen tolikom simbolikom i jasnim već tada znakovima
Božjeg zahvata i možda, možda je to bio dan koji je jasno utvrdio majku Barbaru u spoznaji onog osjećaja od početka da je Alojzije poseban. Naime, sutradan po Alojzijevu rođenju bilo njegovo krštenje u Krašičkoj crkvi Presvetoga Trojstva, datum je to bio 9. svibnja 1898. Župnik Stjepan Husek odazvao se pozivu obitelji na ručak, na krstitke. Gledajući maloga u Koljevci, župnik u šali reče da bi mališan mogao biti svećenik. Riječ o svećeniku poklopila se s Barbarinom željom da ima sina svećenika. Pa evo, oče biskupe, prije vašeg komentara izdvojimo još samo jedan citat iz dnevnika krašičkog župnika Josipa Vranekovića, Stepinčeve pohvale majci Barbari, život u Krašiću za sušnjenog nadbiskupa i kardinala Alojzija Stepinca, izdan u Zagrebu 2011. Moja mama, tako je naziva kada o njoj govori, dok sam bio još dijete u Koljevci, priča mi mama, dođe u kuću župnik pokojni Stjepan Husek. Mama je stavila preko cijeloga pokrivala u zipci na mene veliku svoju krunicu. Opazi to župnik pa reče, pa kako ne bude onda svetac kad već sada moli. Evo već i u ovim, rekli bismo, malim jednostavnim gestama i riječima i pothvatima nadahnutim Duhom Svetim prepoznajemo majku Barbaru i ove sve okolnosti kao jednu ženu velike vjere, predane molitve i kao u onoj pjesmi Reci Mario, kao da se pitamo i mi, reci, Barbaro, jesi li slutila što će tvoj sin proći i što ćeš izmoliti u najvećim krizama kada su javili s ratišta da je kardinal ubijen? Ona nije vjerovala. I dalje molila i znala je da je živ. Pa evo, možete li nekako u tome smjeru progovoriti o rođenju, tim samim prvim danima i trenucima te određenosti koje se nekako prepoznaje u svim ovim riječima? Pa to je baš interesantno, recimo, između te osmero djece, dobro i tu nekoliko tih sinova, kako ona je baš osjetila da je Alojzije nekako, svakako, ja mislim da svaka majka ono vremenu je nekako imala želju da od mnoštva djece jedan postane svećenik. Bilo je dosta redovnica iz tih obitelji u Krašiću. Dakle, ta duhovna zvanja su bila nekako želja roditelja. A zašto je baš Barbara osjetila da je Alojzije, Lojzek, poseban? Možda je ona nešto imala, ono što jednostavno to osjetilo, što mi danas ne možemo znati, ali majke imaju taj osjećaj i one osjećaju da je evo ovo dijete posebno i zato je ona za njega molila i postila cijeli život, a sigurno da nije ni znala zašto su potrebne te molitve, ti postovi. Ne samo da postane svećenik, nego upravo onda kada je već postao svećenik i biskup, kako su njezine molitve. Nije prestala moliti. Ona je dalje molila. Dakle, njezin zavjet se zapravo ispunio. Ona je doživjela da on bude svećenik, ali je osjetila kako i dalje mora nastojati za njega moliti, nastaviti sa postojima u njegovoj službi koja zaista nije bila laka, a koju je ona na neki način proživljavala. Poštovani slušatelji, pratite posebnu emisiju Uz Stepinčevo 2024. U tebe se, Gospodine, uzdam. U ovoj emisiji govorimo o Barbari Stepinac, majci blaženoga kardinala Alojzije Stepinca. Razgovaramo s varaždinskim biskupom u miru, monsignorom Josipom Mrzljakom. Oče biskupe, kako Stepinčeva majka doživljava njegov progon i taj strašan proces namješteni? Imamo li možda o tome i pisane ostavštine? Pa ne znam, mislim da nešto pisano nema, ali dakako da je ostao nekakve usmenim predajama u rodbini, posebno njezine kćerke Štefanije, kod koje je ona živjela kasnije u Zagrebu i u Samoboru, koje se ona povjeravala i s kojom je ona pohađala svojega sina i u Zagrebu na duhovnom stolu dok je bio, a kasnije i u Lepoglavi u zatvoru. Vjerujem da je itekako to moralo biti teško njezino proživljavanje. Pričala mi je ova njezina kćerka Štefanija, moja teta, kada su išli dva puta u Lepoglavu, da je cijelim putem plakala majka. A onda ju je ona upozorila, ali sada dolazimo, sada više ne smiješ plakati,
jer bi njemu to bilo još teže kad bi vidio da ti plačeš. Znači, ona je itekako proživljavala i vjerujem i dalje molila i postila, jer je znala i vidjela kako je njemu teško i da mu je potrebna upravo ta Božja pomoć. I ja bih rekao da je to njezino sudjelovanje u tom zajedništvu svetoga života majke i sina. Evo, spominjemo vrijeme zarobljeništva u Lepoglavi, Stepinčevog. Dakle, majka ga je mogla u biti posjećivati ili je tu bilo još ograničenja, poteškoća? Što ne možete u tom periodu? Da, nije, imali su oni pravo, dakle, on je imao tamo jednu svoju sobicu i blizu opet i pokraj malu sobicu kao kapela. Dakle, neki način mogli bismo reći možda čak evo imao neke privilegije koje možda ni danas ne bi mogao imati, a to da je imao svaki dan svetu misu. I svaki dan mu je netko od svećenika koji su bili u zatvoru mogao doći ministrirati. Tako da je majka posjetila njega 1947. dva puta, prije nego je evo u prosincu te godine umrla. A on je tek nekoliko dana nakon njezine smrti doznao da je ona umrla, tako da je onda mogao imati svetu misu za nju. Evo, to je taj život koji je ona isto tako proživljavala i vjerujem da je možda njoj bilo i teže. Teško je reći kome je teže, ali svakako bilo je to muka živjeti u tom procesu koje je proživljavao blaženi Alojzije. Kada se onda zapravo dogodio njihov posljednji susret? Mislim da jedno mjesec dana ili dva mjeseca prije nego je ona umrla. Znači, to je 47. negdje u jesen, ona je umrla prije Božića. Znači, to je bilo negdje par mjeseci prije toga. Ona je zajedno sa svojom kćerkom Štefanijom išla njemu posjeta. Imala je po zakonu to pravo. Pa ga je ona, tako da su ti razgovori protekli onda više u hrabrenju i onako možda više malo i ja bih rekao i u šali, samo da dobije ohrabrenje u tom svojem, a ne da sad zajedno tamo plaču jer mi je bilo teško, nego su hrabili jedan druga da ustraju do kraja. Upravo na način kako je uvijek ustrajala u molitvi od samog rođenja Alojzija Stepinca, majka Barbara, trebalo bi se svakako vratiti na još važna dva događaja vezano uz zaručništvo kardinala Stepinca, kada je možda i pomislila majka Barbara, pa ja molim da bude svećenik, on kreće prema evo možda i bračnom životu. To je isto vrlo zanimljivo kako je ona ipak ustrajala i dalje u molitvi, prepuštajući naravno sve Božje volje. I onda nakon toga voljela bih oče biskupe da svakako ne zaboravimo spomenuti taj detalj kada s ratišta stiže vijest da je poginuo kardinal Stepinac. Da, to su nekako dva trenutka koje je teško nama objasniti, a ona je nekako majke osjetila drukčije. Dakle, i onda kad su javili sa ratišta da je poginuo, ona ne vjeruje, moli dalje. A onda kada je odlučio da neće ići u svećenike jer mu se nije svidio život neki svećenik, on je rekao da neće biti takav, nego će biti poljoprivrednik. Otac mu je već namijenio jedno imanje, ali evo sad je trebalo se samo oženiti. I on piše pisma svojoj zaručnici, kćerki svoga učitelja Mariji Horvat, i sprema se zapravo na vjenčanje, još malo pa još par dogovora, par pisama. A ona i dalje moli da bude svećenik. Kako to ona osjeća, tko bi to znao. Ali i zaručnica Marija u tim pismima koja su objavljena itekako vidi da je to čovjek koji nije za brak, nego koji je stvoren za nešto više i ona prva onda raskida te zaruke i šalje ga zapravo da ide onim putem kojim bi zapravo trebao ići. A to je, vjerujemo da je tu majka posredovala svojim molitvama i bila na neki način ona koja podupire na putu kojim je trebao on ići. Da, prvo tako i ovo kada ste rekli, dakle dok je bio na fronti i pronio se zapravo glas da je on, da je mrtav, da je poginuo, ali da. Ona i dalje i postila i molila na istu. Dakle, da, ona nije vjerovala, znala je da je živ zapravo. Da, će doći da ona nije vjerovala da je on poginuo. Jednostavno, da. To je nešto što čovjek ne može razumjeti. Da li je ona imala nekakve
slutnje neke, nešto da je on živ. Jednostavno, danas je to teško nama razumjeti, ali činjenica je da je dalje ona ustrajno molila i nije vjerovala da je on poginuo. Ja, isto tako i ovo kad je već gotovo bilo sve spremno za vjenčanje, ona moli dalje da on bude svećenik. Evo, to su neke činjenice koje mi danas teško možemo nekako objasniti, razumjeti šta se to sve zapravo dogodilo u njezinom srcu, u njezinoj duši. Poštovani slušatelji Radio Marije, pratite posebnu emisiju u okviru Stepinčeva 2024. U tebe se, Gospodine, uzdam. S nama je varaždinski biskup u miru Josip Mrzljak, inače pranečak kardinala Stepinca. Oče biskupe, važan dan, a o čemu i piše kardinal Stepinac, je povratak svećenika tada iz Rima nakon rata, konačan povratak. I on zapravo tada tek doznaje što je sve učinila, kako kaže moja mama za mene. Punih 50 godina ona je za mene obdržavala post i nemrs svake srijede, petka i subote. Dakle, on uopće zapravo nije znao koliko majka za njega moli. Mogu je slutiti, ali doznaje tek tada. Dakle. Da, ja ne znam kad je ona to njemu sočila, ali to je činjenica. I recimo, ako bi Božić pao na petak, ona je postila. Dakle, ona je spremala objed za obitelj, božićni objed, ali ona je postila jer je tog dana bio petak. Jednostavno, ona je činila to, a da on nije to znao do gotovo do svojeg svećeništva, što je ona sve za njega učinila. Ali ja vjerujem da je on osjetio da netko ima, neka duhovna snaga postoji koja njega hrabri na tom njegovom putu, a sigurno su to bile i molitve njegove majke Barbare. On piše, i kad sam postao svećenik, on i dalje moli i posti, a sada na nakanu da budem dobar svećenik. I dalje, kad sam bio biskup, ona ne prestaje sa svojim zavjetom sve do svoje smrti. Velika je moć majčine molitve i njezinog blagoslova, koliko je velika moć zagovora majčinog. Potvrđuje se upravo, oče biskupe, na ovom primjeru majke Barbare i Alojzija Stepinca. Da, svakako ta molitva koja je ustrajna, dakle, moli najprije da bude svećenik, zatim da bude dobar svećenik i onda treća faza da izdrži križ, jednostavno da izdrži sve one laži, sve one optužbe, a na koncu onda sam zatvor u Lepoglavi, sve one klevete koje su se dogodile, što se sve tada pisalo, ona je to sve čula, vidjela, pratila je to, znala je što se događa. Možemo samo zamisliti kako je njoj to bilo tada teško da mora sve to slušati o svojemu sinu za kojega se ona toliko molila. Možda je čak pomislila, pa znaš što sam se ja tako molila, a sad on mora toliko trpjeti. Ali sigurno da je bio odgovor, pa moram još više moliti i trpjeti da on izdrži tu taj križ koji nosi i kojega prihvaćam. Možemo ovdje spomenuti riječi kardinala Stepinca, koji je zapisao: svake godine u svibnju dan i noć gorila uljanica pred Gospinom slikom u kući. Kad bih se još kao dijete u noći probudio, silno je na mene djelovalo ono upravo čarobno svjetlo pred slikom Bogorodice. Često kasnije u životu, posebno na ratištu, iskrsla bi mi pred očima divna slika Marina, osjetljena u svibanjskoj noći. Tu sam primio milost da od ranoga djetinjstva štujem Bogorodicu. Evo, nekako u tom kontekstu i moje sljedeće pitanje. Svi ovi događaji nekako upućuju i na Barbaru zaista kao uzor majčinstva. I Marija je protkala te odnose, svakako od najranijeg djetinjstva. U tom svjetlu važno je spomenuti jedan važni događaj koji se, sjećam se, u našem programu oče biskupe ekskluzivno tada najavili prošle godine. Naime, na majčin dan 14. svibnja prošle godine u župi Presvetoga Trojstva u Krašiću postavljen je kip Barbare Stepinac, majke blaženog Alojzija Stepinca. Vi ste blagoslovili bistu, a i postavljanje zapravo bila vaša ideja, zar ne? Pa evo, što ste željeli poručiti postavljanjem biste i možete li nam reći kako se rodila ta ideja? Pa upravo to, jer sam ja razmišljao, ja posebno onda kada sam čuo još u Rimu kod jednog monsignora kako je ona zapravo svetica, ne, ona sveta. I sigurno da onda takve ljude i takvo majčinstvo treba ostaviti spomen.
I ja sam želio da bude spomenik, da tamo kraj crkve, baš na onom ulazu s kojim je ona išla u crkvu, da se na neki način obilježi, a sigurno se naglasi upravo značaj majčinstva, majčine molitve, utjecaj na odgoj djece, posebno u ovom našem vremenu, i zato na koncu mi stavljamo spomenike, ne da budu samo sjećanje na neko vrijeme, na neke osobe, nego jednostavno da bude sjećanje na ono što te osobe znače u našoj crkvi. Dakle, svetost njegove majke je gotovo identična sa njegovom svetosti, no pitanje je da li će ikada ona biti proglašena svetom, ali ona zaista je žena svetoga života, majka svetoga života. Ma zaista bismo, evo, bili bi sretni kada bi bio pokrenut proces za njezinu beatifikaciju. Evo, vi ne znam, naravno ne znam, ali koliko je to možda, oče biskupe, evo, moguće? Evo, imate li možda saznanja, to je važno, to nas zanima, utječu li se danas u molitvi vjernici ljudi krasičkog kraja Stepinčevoj majci, doživljavaju li je svetom ženom i koliko je živ danas taj spomen na nju? Pa još je to možda malo preblizu, da bi na taj način, ali sigurno da prolazeći pokraj njezinog kipa i vidjeći u njezinim rukama krunicu, da može se izraziti jedna spontana molitva onda. Dakle, molimo se onima koji su, i tražimo zagovor, oni koji su proglašeni blaženima i svetima, ali vjerujem da u našim razmišljanjima i molitvama se sjećamo i naših pokojnih roditelja. Ja vjerujem da mnogi od nas, kada se sjećamo svojih i roditelja i baka i djedova, da se sjećamo njihovog svetoga života i na taj način možda i tražimo njihov zagovor da nam pomognu, da mi idemo tim istim putem koji su oni išli. U tom smislu sigurno da je dobro već polako upućivati te molitve, ne dakle službeno, ali u svakom slučaju one privatne molitve koje se rađaju u našim srcima, u našem sjećanju na te osobe s kojima smo na neki način živjeli i čiju svetost smo upoznali. Da, sjetimo se svete Monike kada govorimo o ovom vremenu, da je još svakako možda prerano. Cijeli život je molila za svoga sina, sveta Monika rodila je svetog Augustina u 33. godini života, za njega je 33 godine molila da se krsti i obrati. Krstio se, znamo, obratio se, postao je svećenik, biskup, crkveni naučitelj, jedan od najvećih u katoličkoj crkvi. Monikino štovanje crkvi počelo 1430. više, dakle 1040 godina nakon njezine smrti. Oče biskupe, ako smijemo nekako u ovu priču, kao da se uključuje i sveta mala Terezija i njezini roditelji, Zelija i Ljudevit, pa kada gledamo tu prošlu 2023. i jubileji koji su i pred nama, pa i vezano uz malu Tereziju, 25. obljetnica Stepinčeve beatifikacije, 150. obljetnica rođenja svete male Terezije, jubilej glasa koncila, postavljanje biste koje ste vi inicirali također prošle godine, onda recimo da je glasu koncila zaštitnica sveta mala Terezija, mnogo, mnogo nekako podudarnosti. Poznato je i u kojoj mjeri je blaženi Alojzije Stepinac štovao svetu malu Tereziju i bio oduševljen karmelskom duhovnošću. Nekako, znate ono, narodski, vjernički, toliko molimo i vapimo i da on bude proglašen svetim i sve ove neke podudarnosti tako osjećamo da bi moglo biti da molimo, da kao da se ono sprema. Evo sad tako na jedan jednostavan način razgovaramo s vama u ovom trenutku, ali vjerujem da nam možete dati neku poruku u tom smislu. I kako vi vidite te stvarnosti? Pa vidite, baš to što ste spomenuli, 150. obljetnicu rođenja svete male Terezije, a njezini roditelji su proglašeni svetima kada? Prošle godine. Dakle, koliko to? Više od evo, 150 da, godina. Da. Dakle, a mi nekako smo, jako se žurimo, treba, a zapravo mi imamo, on je proglašen blaženim i papa Ivan Pavo II. Nam je itekako rekao: evo, tu vam je svetac, tu vam je kompas, slijedite ga, idite za njim. Dakle, što još treba nama zapravo dodati? To da će biti svet, to će biti jednog dana proglašen, ali on zapravo je svet i ne treba tu sad previše
mislite da li će to biti ove godine, iduće godine, za 10, 15, za 100 godina, zar je to sada toliko važno? Mislim, važno je da mi slijedimo primjer, evo, i Blaženog Alojzija, njegove majke Barbare, ali isto tako i mnogi drugi koji su se nadahnjivali na njihovim primjerima i koji su onda išli za njim. A sigurno da Blaženi Alojzije itekako je štovao mnoge svece i pisao o njima i propovjedao o njima i tu nam je pokazivao kako treba svece nasljedovati i one koji su proglašeni i oni koji su nama iz naše nacionalne povijesti tako blizu, da treba proučavati njihove živote i vidjeti u čemu su oni to ostvarili, tu svoju veličinu, upravo na tom putu svetosti na kojem se mi još uvijek nalazimo i potrebno nam je ići, a potrebna su nam i nadahnuća da i poticaje da idemo tim putem kojim je on išao i kojim su mnogi drugi išli, a na nama je još to putovanje, ne znamo koliko, ali eto, uz Božju pomoć da makar dan, dva, ili godinu, dvije, ili desetljeća, dva, to jednostavno valja ići tim putem, njihovim zagovorom potaknutim. Poštovani slušatelji, pratite posebnu emisiju u okviru programa Radio Marije U tebe se, Gospodine, uzdam, uz Stepinčevo 2024. Ovu emisiju posvećujemo Barbari Stepinac, majci kardinala Alojzija Stepinca. Naš gost je varaždinski biskup u miru, monsignor Josip Mrzljak, pranečak kardinala Stepinca. Na tragu vaših ovih riječi, oče biskupe, kako danas možemo konkretno nasljedovati blaženog kardinala Alojzija Stepinca i koje su to vrijednosti upravo u kontekstu odnosa majke i sina svećenika, pa i s pogledom na nova duhovna zvanja? Vjerujem da možete u toj problematici istaknuti posebno, što je bilo zanimljivo za slušatelje i poučno. Pa, kad god se razmišlja o nekom zvanju, onda se može uvijek vidjeti da je tu neki poticaj. Evo, ja kada sam išao u Sjemenište, tada Blaženi Alojzije, on nije nikada nagovarao ništa, nego jednostavno rekao meni i drugima, ako ideš tim putem prema svećeništu, moraš biti dobar svećenik i moraš znati da ćeš na taj način najviše moći pomoći i našem hrvatskom narodu i crkvi hrvatskom narodu. Dakle, on je bio svjestan da svećenik može puno doprinijeti i crkvi i narodu. Dakle, to je taj put kojega netko može nadahnjivati, može se evo, pozivati na to, gledati. Zato je dobro vidjeti i proučavati te živote naših blaženika i svetaca, a na poseban način Blaženog Alojzija, koji je od svih naših evo, blaženika jedini koji je bio i rođen u Hrvatskoj, i umro u Hrvatskoj, i mučeništvo podnio u Hrvatskoj. Dakle, on je zaista naš, evo mogli bismo reći, taj domaći svetac, toliko nama bliz da možemo pratiti njegov život i od djetinjstva, od rođenja, studija, od studija u Rimu, od svećeništva, od biskupstva, od tamnovanja u Lepoglavi, tamnovanja u Krašiću, pa na koncu i do njegove onda smrti, svete smrti u Krašiću 10. veljače 1960. Oče biskupe, koliko vi ovako osobno ste na svom putu svećeništva i evo biskupskog puta i koliko danas posebno osjećate li još tu blizinu Alojzija Stepinca, molite li mu se i pogotovo možda i njegovoj majci Barbari? Da, svako vidite, ja kada razmišljam o svemu tome, kada se sjećam možda neke stvari, onda moja molitva može biti puno intimnija. Onda ja ne moram paziti na nekakve izričaje da će to, moram izraziti neke molitve, nego jednostavno mogu u mislima izraziti ono što osjećam i što sam osjećao od djetinjstva i kroz život i u obitelji, obitelji Stepinac i mnogi drugih koji su išli tim putem. Jednostavno to je jedna intimna molitva koju teško je to objasniti i pogotovo ne mogu to riječima izreći, ali to su ti neki osjećaji koji su duboko u čovjeku i koji nas evo nose kroz cijeli naš život.
Hvala vam što ste i ovaj dio podijelili sa slušateljima Radio Marije. Idemo prema kraju našeg razgovora na temu Barbare Stepinac, majka blaženog Alojzija Stepinca. Oče biskupe, može za kraj jedna vaša završna misao poruke slušateljima Radio Marije, posebno majkama i obiteljima. A i vi kao dijete, sad mi je palo na pamet, vjerujem da ćete se sjetiti, vi djeca nekako ste pokušavali posjetitelje drugim putem, samo vama znanim, da dođu do Alojzija Stepinca provesti. Bili ste kao vodiči, evo, možete nam nešto i možda o tome reći kao jednu zgodu ovako za kraj? Da, to su sigurno dove lijepe zgode bile, a to su mi više nekako si mislili kako ćemo prevariti tamo milicajce koji su stražarili, a da mi privedemo nekako nekim drugim putem da mogu doći do blaženog Alojzija. Dakle, to ima takvih događaja više. To su sigurno neki lijepa neka sjećanja. Možda s vremenom bi čovjek to trebao malo i zapisati, ali ima to dosta o tome već napisano, ali svakako da taj život u Krašiću, dakle, život tih 8 godina kad sam ja išao 8 godina, 8-godišnju školu, bio je vrlo interesantan i u susretu sa blaženim Alojzijem, ali isto tako i sa svim onim događajima koji su se događali onda i kada su ga ljudi posjećivali, kada smo mi vidjeli neke te posjetioce, na primjer recimo sjećam se Ivana Meštrovića kad je, on je dobio posebnu dozvolu, sjećam se da je kao dijete sam tam gledao, došao autom i bio je potpuno čelav, imao je dugu bradu, meni to malo bilo čudno. I tako neke druge događaje koji su se utiskuju u dušu. Posebno su pamtili smo njegove imendane, to je bio blagdan svetoga Alojzija Gonzage, kada je on slavio svoj imendan, kada smo imali prvu svetu pričest, kada je on posebno bio radostan jer je bilo toliko djece, prvo pričestnika kojima je on dijelio prvu pričest, i koji je kasnije su tamo časne sestre pripremile malu zakusku da se malo družimo, da njemu možda da recitiramo neku pjesmu, otpjevamo. Jednostavno to su bili evo događaji koji se pamte i koji su sigurno i jedno nadahnuće za svakdanji život nas kasnije u našoj budućnosti. Oče biskupe, mnogo snažnih misli, propovjedi ostavio nam je kardinal Alojzije, no što biste vi posebno izdvojili kao poruku Alojzija Stepinca svima nama danas? Evo, što posebno jako odzvanja? Pa, karakteristika svetaca je da oni žive u svom vremenu, ali su oni nadahnuće za svako vrijeme i sigurno da pamtimo i njegove propovjedi i upravo to nadahnjivanje svetim pismom koje on tumačio. Kada malo gledamo njegove propovjede, pa to su citati svetog pisma koje on onda mogao, danas je to možda malo lakše naći kad imamo neka moderna tehnologiju da se to lakše piše, ali on je to čitao Bibliju, citirao Bibliju, oduševljavao nas sa svetim pismom da to i približavao. Nije onda bilo starog zavjeta, nije bilo ni novog zavjeta po kućama, ali jednostavno kada je on to sve citirao, onda je to nama bilo toliko blizu, zato možda upravo to da pokušamo ga slijediti upravo u tome, u toj ljubavi prema Božje riječi, koja je nama danas upravljena, ista ona koja je bila prije 2000 godine, ista je i danas. I zato kako je on tumačio, da je mi pokušamo čuti i u svojem životu provoditi Božju riječ koja nas nadahnjuje i koja nas prati cijeli naš život. S ovim Stepinčevim mislima zaokružujemo naš razgovor. Oče biskupe, hvala vam što ste se odazvali pozivu Radio Marije i sudjelovali ove godine o Stepinčevu 2024. u našem posebnom programu. Zahvaljujem svima koji na Radio Mariji, koji evo propagiraju posebno uz obljetnicu smrti blaženog Alojzija, da se prisjećamo njegovog života i da na taj način se širi i njegova slava, ali isto tako njegovo značenje u životu crkve i našega naroda. Zato zahvaljujem svima i oni koji priređuju te emisije, a posebno svima vama koji slušate i koji se nadahnjujete tim riječima popraćeni zagovorom blaženog Alojzija.
Poštovani slušatelji, pratili ste posebnu emisiju u okviru programa Radio Marije Use Stepinčevo 2024. U tebe se, Gospodine, usta. Danas smo govorili o Barbari Stepinac, majci blaženoga kardinala Alojzija Stepinca. Naš gost bio je monsignor Josip Mrzljak, varaždinski biskup u miru, pranećak Alojzija Stepinca. Emisiju uredila i vodila Imka Malkoč-Bastašić. Hvaljen Isus i Marija. Tebe se, Gospodine, uzdam. Rex meus, et Deus, Rex meus, Deus.